olupinu potopljenog austrougarskog broda Sent Ištvan na kartu je Jadrana još davnih 70. godina prošlog stoljeća ucrtao proslavljeni hrvatski pustalov i djelatnik Hrvatske radiotelevizije Mario Saleto. 50 godina poslije skupina ronilaca brod o dubinama odlučila je osloboditi stoljetnih okova ribarskih mreža. Na dvotjednu međunarodnu ekspediciju ronioci su stigli iz cijele Europe. I'm come from Belgium. Dolazim iz Slovenije. Iz Bosne i Hercegovine. From Hungary. We are from Italy. From Portugal. Austria. Za uspješno istraživanje najvećeg potonulog broda na Jadranu snage su udružili Hrvatski restauratorski zavod, tim za dubinska ronjenja Dražena Goričkog i ronilački tim specijalne policije MUP-a. Iz njihove ronilačke baze na Lošinju cijela ekspedicija bila je vođena 5 pripadnika specijalne policije. Na ovoj ekspediciji znači sudjelujemo u njoj kao sastavni članovi same ekspedicije, odrađujemo sve što se od nas traži, a ujedno i koristimo ovu priliku da zaronimo na tim dubinama i koristimo te neke tehnike ronjenja koje nisu baš tako svakodnevne. Srce ovog našeg centra je ova kompresornica gdje možemo spravljati sve plinske mješavine kojima se danas tuda kod nas roni. Dakle, za jedno ozbiljno ronjenje na Jadranu imamo kompletnu opremu da sve zadatke na takvim dubinama možemo izvršiti. Na metalnom gorostasu dugom 156 metara od 70. godina do danas ronilo se samo nekoliko puta. Većina unutrašnjosti broda još je neistražena i dobro skrivena slojem u ribolovu zapetih pa odbačenih mreža s ribarskih brodova. Cilj ove ekspedicije je snimiti ponovo cijelu olupinu, vidjeti koji su detalji na olupini novi, maknuti mreže sa olupine i pripremiti mjesto gdje će se staviti memorijalna ploča sljedeće godine na 100 godina od potonuća Sent Ištvana. Brod Sent Ištvan je brod austrougarski klase Tegethoff, izgrađen je u Rijeci 1914. mislim da je 15. porinut, a evo nesretnom sudbinom je 1918. Potopljen od strane talijanske ratne mornarice. To je bojni brod, dakle bojni brod iz Prvog svjetskog rata. Najpoznatnije naoružanje su sigurno 12 topova 305 mm kalibra koji impozantno u svakom slučaju izgledaju i onda i danas. Zahtjevne urone dodatno je komplicirala i pozicija broda daleko na pučini na otvorenom moru. Pozicija potonulog broda Sent Ištvan je od naše baze Lonskog centra 19,5 milja i trebalo nam je do ovdje oko sat i 15 minuta, a najbliži otok je Premuda koji je oko 9 milja od nas. Znači na otvorenom moru, na dubini od 66 metara je brod. Za posao na velikoj dubini korišteni su rib readeri, najsofisticiraniji sistemi za disanje pod vodom, slični onima kojima se koriste astronauti u svemiru. Rib reader nam omogućuje da puno duže ostanemo na dnu i ono što je najbitnije za snimateljsku ekipu je to da sa rib readerima puno lakše možemo penetrirati u olupinu, ulaziti unutra i snimati jer nema mjehurića koji dižu sediment sa olupine. Radi se o ronjenjima koja su opasnija dakako od sportskih ronjenja. Ovo je konkretno brod na 64 metra dubine. To su uroni koji su zahtjevni kako fiziološki, tako i sa strane ronilački jer zahtijevaju ipak dugotrajnu dekompresiju. Do 3 sata dug boravak pod morem itekako se isplatio, jer riječ je o veličanstvenom spomeniku kojem je u prilike posjetiti i vidjeti tek malobrojni. I ušli smo snimili topove, granate, našli smo i neke dijelove koji su pali sa olupine poput čaša, cipela vojničkih. Ta olupina ima povijesnu i arheološku važnost. Na njemu je poginulo 80-ak ljudi, od toga 30-ak hrvatskih mornara. Brod je zaštićen i registriran kao kulturno dobro, to je naša hrvatska kulturna baština. Jadran, naše podmorje, skriva mnoge tajne, pa tako i ovu priču o Sent Ištvanu. O povijesnim predmetima koji su pronađeni i izvađeni s olupine broda izvijestit ćemo vas u jednoj od budućih emisija splitskog izdanja Mora. A do tada pozdrave iz plavih dubina šalje vam pomorski veteran Sent Ištvan!